Evo danas se simboličnim polaganjem vijenaca i odavanjem počesti hrvatskim braniteljima, a posebno hrvatski domobrani kroz povijest koji su davali svoje živote za hrvatsku domovinu sjećamo, jer hrvatsko domobranstvo je utemeljeno 5. prosinca 1868. u Austro-Ugarskoj monarhiji po zagovoru i velikom zalaganju grofa Kulmera, Miroslava Kulmera. Hrvatsko domobranstvo tada formirano sa 3 domobranske pukovnije koje su od zapovjednika do vojnika bili svi Hrvati, imali hrvatsko znakovlje i zapovjedalo se na hrvatskom jeziku. Pored Austrijanaca i Mađara jedino su Hrvati imali pravo na svoju vojsku i time je hrvatski narod dobio legitimitet za svojom vojskom. 5. prosinca 1918. kada je počinjen masakr nad hrvatskim domobranima koji su goloruki, nenaoružani, prosvjedovali protiv ujedinjenja Hrvatske u kraljevini Srba i Hrvata i Slovenaca iz razloga što nije to prošlo proceduru demokratsku, zakonitu, koji su se trebali o tome očitovati u to vrijeme hrvatski sabornici. U tom prosvjedu jedan od zapovjednika bio je Grga Anđelinović, koji je izdao zapovjed da se puca na nenaoružani narod i tada su pripadnici 25. i 53. domobranske pukovnije stradali. U tom masakru ubijeno je 13 domobrana i ranjeno je preko 17 civila i domobrana. Domobranstvo se ponovo osnovalo 1941. i možda najveće žrtve u to vrijeme bile su baš hrvatski domobrani koji nisu počinili nikakva zločina, koji su bili legalne snage Nezavisne države Hrvatske. Osvetnički jedan pohod koji je imao više ideološki komunistički narativ bio je da se što više Hrvata pobije, baca po jamama i to stradanje Hrvata je već krenulo sa Blajburgom i križnim postajama. Evo ovdje u našem kraju ima više od 20 masovnih grobnica, a najveća masovna grobnica je Jadransko more, gdje su ljude ubijali, bacali u more, pa tako imamo i jednu od obitelji Lusardo koje su uglavnom vezivali lanac kamenog vrata i bacali jasno u more. Da se njihova tijela ne mogu više pronaći. Tijekom Domovinskog rata također su domobranstvo odigralo je značajnu ulogu i u prosincu, dakle ovdje smo stalno u prosincu 1991. Vrhovni zapovjednik i prvi predsjednik Republike Hrvatske, dr. Franjo Tuđman, donio je odluku o formiranju hrvatskog domobranstva. U tom periodu bilo je formirano više od 38 domobranskih pukovnija, 50 i nešto domobranskih bojni i gotovo pa 100 domobranskih satnija. Jasno da one nisu bile uključene sve i mobilizirane u Domovinski rat, ali veliki dio njih je dao veliki obol u obrani i u oslobađanju domovine. Ovdje moramo još jednu stvar naglasiti, a to je, dakle, mogu slobodno ustvrditi da je domobranstvo obranilo Hrvatsku 1991. godine, jer smo tada uglavnom bili nenaoružani, tada smo bili poluodjeveni i uglavnom se svak branio svoj grad, svoj kraj. Možda najveća domobranska bitka je bitka u Vukovaru, kada možemo reći da je točno rađena po svim onim pravilima domobranstva, a to je da su zapovjednici obrane Vukovara uglavnom ljudi iz kvartova, kao što je bio Ivo Šoljić, kao što je bio Blago Zadro, kao što je i ostali. Znači zapovjednici su bili istaknuti, dakle mještani toga kvarta koji su bili zapovjednici svojih ulica i tako dalje. Znači, domobranstvo bi trebalo biti temelj i budućih oružanih snaga Republike Hrvatske, jer mi moramo uvijek biti spremni da u slučaju bilo kakve ugroze hrvatski čovjek bude spreman uzeti naoružanje i obraniti svoj dom. Bravo. Bravo. Bravo.
kratki presjek povijesti.